Lijepo pozdravljam sve gledatelje. Na želju gledatelja sam danas gost od Franjevačkom samostanu Tomislav Grad. Lijepo pozdravljam gradijana Franteta, hvala Isusi Marija i hvala za prijem. Navijek Isusi Marija budi hvaljen. Srdačan pozdrav svim gledateljima, slušateljima televizije POT u Sloveniji. Na početku bih vas zamolio da se nam predstavite. Možda kažete kako vas je Bog pozvao u duhovno zvanje. Pa ne bi ja puno govorio o sebi, jer sve što imam to je dar Božji, naravno. Ali vi dobro razumijete da je svaki ljudski život neponovljiv ili originalan. Tako da sve ono što je teklo u ovim mojim životnim godinama, zapravo to više vidim kao jednu ulogu u planu Božjem. Nisam ja baš tako olako prihvatio biti fratar u mladosti, dakle, čak sam bio upisao i drugi fakultet i sve, ali dođe moment kada nešto što je jače, ono što je od duha Božjega, kad vas zahvati, onda više nema nekog novog biranja, nego to je to. Moj život kao svećenika zapravo je trajao, rekli bismo, polovicu godina ovdje u domovinu, domovini, a polovica godina za iseljenog hrvatskog čovjeka, 17 godina u Švicarskoj i 4 godine u Njemačkoj. To je ono ukratko. Bogu hvala. Sada se vjerojatno naši gledatelji pitaju gdje sam danas ja vaš gost, kako dolaziti na hodočašće kod vas, pa možda koje upute gdje ležite, kako doći? Mi se nalazimo, zapravo možemo reći, u kolijevci hrvatske crkvenosti i državnosti. Duvno, danas je to malo mjesto, mali gradić, a nekada prije Isusova rođenja to je bio Velegrad u vrijeme Ilirskog kraljestva. Kad se sjetite i kraljice Teute i osvajanja rimske vojske, tad je to bio megapolion, veliki grad. Rimljani su srušili taj veliki grad, Dalmu, po kojem dobio im Dalmacija, i onda su osnovali manji grad, Delminium, rimski Delminium. I mi se upravo nalazimo zapravo na temeljima foruma tog rimskoga. Mogli ste primijetiti kad ste prilazili tu crkvi, na tom području bile su terme ili kupke rimske, a ovdje je bio rimski forum. Znači, Delminium je bio grad koji imao carsko pravo, zvao se municipij.
Dakle, jednostavno, od tog povijesnog središta Ilirskog, Dalme, preko rimskog Dalminijuma, doćemo do hrvatskog Županjca. Dakle, Hrvati kao plemena imali svoje županije i središte županije je Županjac. A onda to razumije se da će Rimljani srušiti Dalmu, Arvari će, Avari sruše Dalminiju, a onda Hrvati grade Županjac, a sve će to skupa završiti katastrofalno sa dolaskom Osmanlijskog carstva u 15. stoljeću, kad je pala Bosna 1463. godine. Kad vam kažem da se može govoriti o kolijevci hrvatske crkvenosti i državnosti, onda mislim na prvi hrvatski sabor koji je bio ovdje na Duvanjskom polju 753. godine i tu je bio papin izaslanik Honorije, a bila su dva izaslanika Bizantskog cara, što znači još uvijek je istok i zapad surađivali su, zato su i dva izaslanika cara iz Bizanta i papin izaslanik vodili na neki način, bili na tom crkvenom i državnom saboru pod podsjedanjem hrvatskog kralja Budimira. 12 dana oni su razrađivali život crkveni, kršćanski i državni. Zanimljivo je da 8 dana su oni postavljali crkvene službe i propise, a 4 dana su uređivali državu. Tako da su onda podijelili od Duvna gore do Istre bijela Hrvatska, od Duvna dole do Albanije crvena Hrvatska. Dakle, to su bili dani uređivanja i to je to 8. stoljeće. Sada bih vas zamolio da nam predstavite vaš lijep samostan u Tomislavu gradu i možda koju riječ kažete u gradu. Da, naravno, kad govorim kako Duvno ima veliku povijest i prošlost, za Duvanjsko polje je vezano i krunjenje prvog hrvatskog kralja 925. godine Tomislava. I na Duvanjskom polju, gdje im bili su tada uvjeti, veliki prostor, ima voda šujica, a ima trava za konje i hrana za ljude. Onda je tu bilo moguće da se sabere sav narod koji je mogao doći i krunjenje hrvatskog kralja je tu bilo 925. godine. Kad se navršilo 1000 godina od krunjenja prvog hrvatskog kralja 1925. tadašnji župnik Framio, on je htio da to ne prođe neobilježeno i odlučio je pozvati narod nekoliko godina prije 1917. da ostane jedan trajan spomen na krunjenje prvog hrvatskog kralja i onda se odluči sagraditi ovu baziliku koja je danas tu pred vama i skupa uz baziliku i samostan. On je mislio da će to ići malo brže, ali vi znate da su to bili vrlo teški uvjeti, prvi svjetski rat, siromaštvo, glad. Ali ipak su od te 1925. do 1940. uspjeli otvoriti i crkvu, ovu baziliku i samostanku crkvu i posvetiti zanimljivo svetom Čirlu i Metodu, jer to je na neki način povezivalo istok i zapad, katolicizam i pravoslavlje. Naravno, tek kad je proglašen prvi hrvat svecem, sveti Nikola Tavelić, onda će ova crkva biti posvećena svetom Nikoli Taveliću, a samostan će ostati pod zaštom svetog Čirla i Metoda. Sada bi možda koju riječ kazali o knjižnici, samostanu, arhivu, muzeju, koje ćemo još i sa kamerom posjetiti. Da, vi živite i živjeli ste, vaši preci, puno bliže evropske kulture i utjecaja, pa vam je bilo puno lakše napredovati u razvoju kulturnom i pismenom. Od 15. stoljeća, kada je od Save pa do Dalmacije, ovi su krajevi bili pod turskom vlašću, to je bilo jako teško. Mogu vam samo spomenuti, 17. stoljeće, tu nije bilo ni jedne kršćanske kuće. Što znači, putopisac turski Evlija Čelebi kad piše, onda će pisati da ovdje u varoši ima 400 kuća, sve su turske, ni jedne kršćanske. Razumijet ćete te povijesne događaje,
Kandijski ratovi, rat Mletačke republike i Turske carevine za otok Kretu, pa onda je Bečko osvajanje koje Turcima nije uspjelo, pa taj cijeli to osvajanje Tursko preko tih hrvatskih gradova i sve skupa koje je vama i dosta i poznato. Dakle, to 17. stoljeće posebice bila katastrofa. Kad je Osmanlijska carevina osvojila 15. stoljeću Bosnu i Hercegovinu, možete razumjeti kako je to bilo teško. Jedna trećina je pobjegla iz zemlje, jedna trećina je pobijena, a tek jedna trećina puka je krila se negdje po šumi, po dolinama, pećinama i tako dalje. Ali kad je došlo 17. stoljeće, onda je bilo, rekli bismo, konačno ona apokalipsa ili točka na ovom području, jer je bilo pogranično područje između Mletačke republike i Turske carevine. Sav kršćanski puk i od Rame i od Duvna je pobjegao prema Cetini, gdje je na neki način dole Mletačka republika imala nadleštvo. Ovdje, ono što je bilo malo kršćana, oni su bili gore po brdima, po pećinama i odavde su pobjegli svi i za sobom, naravno, nisu mogli ostaviti ništa. Tek kad je potpisano primirje u Srijemskim Karlovcima 1699. ponovno fratri vraćaju taj puk na svoja ognjišta i onda počinje polako ići naprijed i život i polako razvoj ovih krajeva s te strane. Tako da mi danas ovdje u ovoj općini Duvno Tomislavgrad imamo otprilike 93% su kršćani katolici, a ostatak je muslimana, muslimanske vjeroispovijesti. Ovdje, kažemo, povijest je bila bogata i duga, ali vi primjećujete da nas to mali gradić, mala varošca. Razumljivo je, u vrijeme prije 2000 godina živjelo se od poljoprivrede, stočarstva, šume. I ovaj kraj je bio vrlo bogat. Kad se govori o ilijskom vremenu prije 2500 godina, onda razumijete kako je to bio bogat kraj. Kad se govori o rimskom vremenu prije 2000 godina, opet možete razumjeti kako su putevi išli kroz Duvno, gore za gornji dio Bosne ili Srebrenice i tako dalje. Međutim, danas je došlo vrijeme kada Duvno, duvajski kraj, nije u velikom napretku, nego jedna mala varoš koja nema veliki izvora za razvoj, ali uvijek pamteći one duboke korijene i bogate povijesti. Sada bih vas zamolio da našim gledateljima predstavite vašu župu, vašeg zavjetnika župe, možda i dekanat. Da, mi ovdje u duvajskoj općini imamo 10 katoličkih župa, gdje 6 župa opslužuju Franjevci, moja subraća, a 4 župe opslužuju svjetovni svećenici. To vam je otprilike preko 25.000 katolika u toj općini koji žive, međutim pojavljuje se jedan trend, nažalost, gdje sela propadaju. Nema ljudi, ljudi odlaze. Mladi ljudi, oni moraju imati posao da bi mogli zarađivati kruh. A ovdje, u ovoj općini, dosta pasivnoj, tu nemaju načina da nađu posao i da bi mogli živjeti mlade obitelji. Zato naša sela ostaju prazna, a ovo nešto malo što se života održava, to je ono najnužnije da bi mogla živjeti i općina i župe. Sama naša crkva koja je posvećena prvom svecu proglašenom u hrvatskom narodu, svetom Nikoli Taveliću, dakle, to počinje od 70. godine kad je proglašen taj sveti Nikola Tavelić, svetac mučenik. Naravno da ono je na neki način uvijek bilo središte. Ja znam se ponekad našali pa reći Duvno vam je središte oko koje se sve vrti. Pa inače kad se nalazim bilo gdje, kao što je nedavno 50. obljetnica u Švicarskoj hrvatskih misija, pa sam rekao vi možete ići na kraj svijeta, ali se morate vratiti na korijene, a to su u Duvnu. Ili slično kada
pomalo spomenem tu bogatu i veliku povijest Duna, onda ljudi se ponekad iznenade jer nisu upoznati sa tom prošlošću. Uglavnom, život ovdje teče mirno, mi imamo jedan mirasu život i sa našim susjedima muslimanima, koji otprilike negdje čine do 8-9% pučanstva u ovoj općini. E sad usporedite, kad vam spominjem 17. stoljeće, gdje nije bilo ni jedne kršćanske kuće i danas taj odnos, onda možete razumjeti kako ipak onaj ko živi s Bogom ne može nestati. Ipak s Bogom živjeti znači ipak ćeš opstati. To su lijepe rečenice. Mi se nalazimo u crkvi Svetog Nikole Tavelića ili u bazilici spomen crkvi krunjenja prvog hrvatskog kralja. Zanimljivo je da je profesor Kvaternik iz Ljubljane imao svoj veliki dio uređenja ove crkve. Kad vidite ovaj oltar, ambon, krstionicu, pripravni stol i gore one stupove. Zapravo to je njegov nacrt koji je on sa ovim stepeništem dao da bi tako izgledala ova crkva sa svojim svetištem, gdje hrvatska povijest započima kao temeljem ovdje, zato je oni 5 stupova. Ali samo jedan je stup završen sa krunom, druga 4 nisu završena. To je zapravo simbol da hrvatska povijest koja danas Duvno, gdje počima sve, nije više u hrvatskoj državi, nego je u državi koja zove Bosna i Hercegovina. Vi vidite ove vitraje ili oslikane prozore 3, 6, 9. To su po nacrtu našeg poznatog ili zapravo najpoznatijeg grafičara Virgilija Nevjestića, koji je rođen ovdje u Duvnu, a živio je i postigao uspjeh u Parizu i Zagrebu. Dakle, jedan svjetsko ime glasa umjetnosti grafike. Ovi 9 prozora je zapravo sa likovima koje vidite iz Isusova života, pa onda sveti Franjo Gospa Mihajl, pa onda sveti Nikola Tavelić, kralj Tomislav i Stepinac. Jer je spomen crkva, onda ćete vidjeti da je sve povezano ono što se tiče u hrvatskom narodu, njegove povijesti i kršćanskog života. Ovdje ćete vidjeti jedan vrlo lijepi mozaik vrlo poznatog umjetnika Josipa Boterija Dinija. Ovdje ćete vidjeti kako lijepo djeluje jedan vrlo lijepi mozaik danas živućeg, vrlo poznatog umjetnika iz Splita, Josipa Boterija Dinija. On je u tom mozaiku ispod kupole predstavio najprije nebeski Jeruzalem, presveto trojstvo, Gospa i anđeli, a onda s desne strane su iz hrvatske povijesti sveti ljudi, mučenici i sveci. Tu ćete moći prilike primijetiti i kardinala Stepinca i sve druge, a na lijevoj strani je puk duvanjski, hrvatski puk iz Duvna sa svojim fratrima i onda ćete primijetiti čak je stavio i duvanjsku nošnju na ovoj ženi i muškarcu. Ispod tog kruga nebeskog Jeruzalema imamo tu poruku evanđelista, evanđelist Ivan i Marko. Oni nam zapisuju sveto evanđelje, tu Božju poruku koju mi danas trebamo živjeti. Dakle, jednu vrlo, vrlo lijepu, pečatljivu sliku Isus prijatelj maleni. To je slika od prije 120 godina koju je naslikao poznati hrvatski umjetnik rodom od Cavtata dole od Dubrovnika, znači Vlaho Bukovac. Ta slika je bila u Engleskoj, u Londonu, u jednoj crkvi i kad se ta crkva obnavljala, slika je dospjela u podrum, fratri su to nekako načuli, donijeli je ovamo, restaurirali i sada je ona tu kao stalna postavka u našoj bazilici Isus prijatelj maleni. Da je to jedno savršno klasično djelo, vi možete čak odavde, udaljen 15 metara, vidjeti kako taj umjetnik čak slika i prašnu na nozi one žene koja pada pred Isusom. Gore ove oslikane prozore vitraje, opet ćete vidjeti sve to ono što veže
sa hrvatskom prošlošću, od Marka Križevčanina, Sveto Franje, kraljica Katarina, zadnja bosanska kraljica, Svetog Leopolda, sluge Božijeg Petra Barbarića, do Marije od propetog Isusa, do Gracije Kotorskoga. Likovi koji su povezani sa hrvatskom povješću. Na iznad vrata ulazna Sveti Nikola Tavelić, desno je simbol Duha Svetoga, lijevo je Sveti Franjo. A gore ćete vidjeti jedne vrlo lijepe orgulje koje su postavljene prije 35 godina i to je opet negdje djelo iz Slovenije. Kao što rekoh, profesor Kvaternik uređivao svetište, a onda je Don Anto Baković naručio orgulje za ovu crkvenski majstora i to su bile skoro najveće orgulje u Bosni i Hercegovini do prošle godine kada su naši susjedi u Livnu nabavili malo veće. Mali narodi nisu imali toliko mogućnosti biti poznati u cijeloj katoličkoj crkvi. Vi to dobro pratite, kao što je i slovenski narod i hrvatski. Dakle, nismo imali velike mogućnosti. Puno smo patili jer smo bili maleni, malobrojni, ali smo imali velike ljude sveta života. Nikola Tavelić od Šibenika rodom, znači 14. stoljeće, koji postaje mučenik za evanđelje, jer su ga ubili sa još tri fratra u Jeruzalemu pred kadijom, sasjekli i spalili. On je proglašen, dakle, 70. godine kao prvi čovjek od hrvatskog naroda svecem i zato je ova crkva posvećena upravo Svetom Nikoli, jer je spomen crkva hrvatskog naroda. Do Nikole vidite kralja Tomislava kao prvi hrvatski kralj, a onda Stepinac, kardinal Stepinac, koji je na neki način još uvijek na putu da bude proglašen svetim, a već je blaženi. Naš se susjedi pomalo bune protiv toga, pa je zato papa rekao, osnujte komisiju, pa malo raščiste šta ko misli u glavama. To ne utječe na svetost Stepinčevu, nego samo da vi mirnije možete podnositi to. Ivan Protičar, radim tu u knjižnici na digitalizaciji knjižnice. Znači, po europskom standardu UDK klasifikacija je, pa unijeli smo negdje oko 15-ak, ima još 15-ak sigurno knjiga. Evo, kad dođemo do nekih 20, možda bi bilo... Misliš tisuća ili primjerak? Pa, 15.000 primjerak knjiga i da bi to pustili u službeno u funkciju da se može koristiti, trebamo još i napraviti čitaonu tu koja je zamišljena isto u sklopu ove knjižnice. Uvijek tu fali naravno novaca i pomoć drugih ustanova lokalne zajednice i viši nivoa vlasti da se malo uključe, da ipak tu imamo i učenika i studenata i ljudi koji rade na znanstveno istraživanje. Tako. Hvala lijepo. Svi mi znamo da kultura i pismenost Europe puno duguje Svetom Benediktu od 6. stoljeća i njegovoj braći samostanima Svetog Benedikta Meditincima koji su bili po cijeloj Europi. Danas u Hrvatskoj, nažalost, nisu toliko nazočni koliko po Njemačkoj, Švicarskoj i po drugim zemljama. Ovdje kod nas, po Hrvatskoj i po Bosni i Hercegovini, jednu nazočnost obavljaju možda u tom smislu fratri koji su na neki način uvatili jako velika temelja i onda su kroz stoljeća tu u svojim samostanima širili i pismenost i kulturu na neki način s tim pukom s kojim su živjeli. Ovdje u našem Duvnu povijest je išla teško u zadnji 600-700 godina, zato je bilo vrlo teško sačuvati bilo što, jer je razarano, paljeno, rušeno. Kao zadnje bombardiranje koje je bilo 44. godine, kad su Englezi srušili i samostan i crkvu,
a onda su fratri ponovno to obnavljali koliko je bilo moguće u onom režimu prošlem koji je bio. Konačno je došlo vrijeme da smo prije 5 godina pokušali nekako službeno uspostaviti jednu knjižnicu koja bi bila otvorena i za sve naše članove, bilo to općine ili župe, da mogu doći bilo srednjoškolci, studenti ili ljudi koji se zanimaju ono što nemaju kod sebe, kod kuće, da mogu naći ovdje u knjižnici. Ali kao što reče naš Ivan, potrebno nam je to najprije srediti, taj jedan veliki fundus do 30.000 naslova, da bismo mogli onda osposobiti jedan prostor kao čitaonicu i pustiti službeno u opticaj knjige svima kojima je to potrebno. Naravno da taj program koji mi upotrebljavamo, uz to što to ide u suvremeno, da bude umrežen sa programima drugih naših samostana, jer mi smo jedna velika zajednica fratara od 200 fratara po Hercegovini, po Duvnu, nešto po Evropi, a onda imamo veliku knjižnicu u Mostaru, u Ljubuškom na Humcu, na Širokom Brijegu i pokušamo to sve skupa umrežiti, pa onda automatski vidiš ako nešto nema u Duvnu, ima u Mostaru i na Brijegu, da onda već se možeš lakše snaći s tim. Znači rara, to je najstariji dio knjiga u ovoj knjižnici, oni će se vjerojatno morati uraditi konzervatorski radovi, jer su knjige starije od 1901. godine i da bi se zaštitili od daljnjeg propadanja, na njima će se trebati odraditi konzervatorski radovi. Podijeljena je opet u prirodne znanosti, matematika, zemljopis, imamo književnost, društvene znanosti, riječnici, enciklopedije. Tako, popunjava se najviše samodoprinos fratara. U ovoj knjižnici su najviše knjige doprinos fratara. Imamo i donacije, kao što je recimo Arheološkog muzeja u Zagrebu. Imamo periodiku. Tako, popunjava se to uvijek. Imamo osjećaj da ćemo imati problemi sa prostorom, skladištenjem ovoga. Da imamo one pokretne stolaže, to bi malo bolje bilo, ali evo, to sve se radi na tome da bude dostupno javnosti, pa da imaju nekakvu korist ljudi od toga. Dakle, mi se nalazimo pred zgradom u kojoj se nalazi Franjevački muzej i galerija, a evo nam dolazi u susret i naš kustos muzeja, magister arheologije Stipan Dilber, pa vidite da ga ima dovoljno. Poštovanje, pozdrav. Franjevačkom muzeju Fra Jozo Križić ovdje u Duvnu, kasnije smo uspjeli osposobiti 5 zbirki. Ta prva zbirka je ovdje, ono iz najstarijih doba, kad pokušate vidjeti kako je čovjek živio na ovom prostoru u paleolitiku prije 10.000 godina. I primijetite, taj čovjek nije imao željeza, nego imao tvrdi kamen, kremen s kojim je rezao svoju lovinu, a onda počma neolitik gdje se pojavljuje i keramika i željezo i tako dalje. Jedna urna za pepeo pokojnika koji vjerojatno potječe iz ilirskog doba. Kad se govori o Ilirima koji su ovdje živjeli prije Hrvata, onda je to vrijeme prije Isusova rođenja. Primijetit ćete, ove strelice su trobridne, kad te pogodi ne možeš je izvući. Ili završeci kopalja, sjekirice. Dakle, to je to vrijeme kad se spominje kraljica Teuta, kad se govori rimska vojska ruši Ilirsko kraljestvo i onda taj zadnja utvrda ili grad Ilira koji je bio na Libu iznad Borčana i Kongore, na toj uzvisini brda. Primjetit ćete da ilirske žene imale su nakit, ali to nije ni zlato ni dijamanti, nego dijelovi od bakra i željeza. Bilo naušnice, bilo privjesci, fibule i tako dalje. Govoriti o rimskom dobu, već se nalazite od kamenčića pravljenja mozaika o uglačanoj keramici. Primjećete odmah
keramika gruba i crna irijsko doba, ali uglačana keramika, to je rimska keramika, znači govorite o Ilirima prije 2500 godina, o Rimljanima prije 2000 godina. Ono što danas vi zovete mikrovele grijanje hrane, u rimsko doba su bile te kugle koje su bile u vatri, uzmeš je žlicom u hranu i tako se grijala hrana prije, u rimsko doba. To su razni utezi, razna keramika iz rimskog doba za pokrivanje, za mozaik i tako dalje. Jedan zapovjednik u vojsci ili centurion za 100 vojnika zavjetovao svom bogu Apolonu napraviti mali žrtvenik ili oltarić. I on je to bio gore gdje je Šujica 15 km odavde, napravio je taj svoj zavjetni dar kao žrtvenik Apolonu i to je sačuvalo od iz drugog stoljeća. Kako su Rimljani vladali na ovom području, onda ćete vidjeti kovanice, novčanice iz rimskog doba, od Rimske republike preko careva Augusta, Tiberija, Klaudija, Nerona, Domicijana, Trajana i tako dalje. Dakle, od tih rimskih careva, to su novčići koji su pronašli ljudi tu kada obrađuju zemlju na polju u svojim vrtovima. Ovo su već poznate novčanice iz Hrvatske države NDH, hrvatski dinari, kada je propala bivša država, bosanski dinari, kovanice iz raznih država koje se nalaze po svijetu, a ovdje primjećujete novčanice od bivše kraljevine SHS, Srba, Hrvata, Slovenaca, gdje je taj dinar novčanica u toj kraljevini bio sličan francuskom franku. Poslije dolaze ti dinari bivše države, vi ste mlađi pa možda pamtite ove zadnje novčanice, ali ja ove pamtim sve po redu. Naravno, ovo je ono što je smiješno kad imate 500 milijardi dinara. To je već vrijeme Miloševića, Karadžića i tako dalje. Tako da možemo poći u drugu zbirku koja se zove Sakralna zbirka. Ako već se pitate što je ovo, to je plakat iz 1925. godine kad je župnik Framijo odlučio graditi crkvu i objavio to u Zagrebu narodu da se pravi spomen crkva hrvatskog naroda. Netko je uokvirio taj plakat 1925. pronašao sam ga i nekako uspio donijeti ovdje u muzej. Framijo je bio vrlo snažni čovjek, u to vrijeme teški uvjeta Prvog svjetskog rata, gladi, siromaštva, bijede na ovom prostoru, on je izdavao poštanske marke. I zanimljivo je taj politički trenutak da na jednoj marci je glava kralja Tomislava sa kraljem kralja Aleksandra. Tako je to moglo proći, da bi nešto skupio za crkvu. Dakle, tu je njegov odbor za gradnju crkve, vidi se rušenje crkve 44. Englezi su bombardirali i samostalnu crkvu, poslije obnavljanje i marke od Framije s te strane. Ovo je taj naš pokojni Fra Jozov koji je puno skupljao predmeta po selima, po župama, da bismo mogli ustanoviti muzej prije 3 godine i otvoriti. Znači, on je umro u siječnju 93. u 42. života, jer je rođen 91. koji je bio u zatvoru i u Foči i u Zenici, jer su komunisti ga progonili, što je bio tajnik naših ognjišta i što je bio gordiva duha kao frater. Idemo u drugu zbirku, koju zovemo Sakralna zbirka. U ovoj sakralnoj zbirci je zanimljivo kako su kršćani prije puno više polagali pozornosti na izradu crkvenog ruha, taj zlatovez i taj srebrovez, koji su vrlo skupocijeni za misnu odjeću. Ali kad je govor o ovom području, onda ćete razumjeti da su ljudi bili jako siromašni. Nisu mogli ni kupiti krunice, nego bi čovjek sebi napravio drveta, krug na koji bi molio krunicu. To je vrijeme Osmanskog carstva. Na ovim područjima svijet je bio jako siromašan. Čak
ta katastrofa 17. stoljeća, nije bilo crkve, nije bilo župe, taj fratar je okupljao vjernike negdje u pećini, u brdu, u dolini, slavio misu, pa je morao imati posudicu malu da bi nosio u džepu i u tašni, zato su ove male posudice u kojoj bi nosio presveti sakramenat. Ovo drugo vam je već poznato, posebice vama koji ste bili izravno vezani za zapadnu kulturu i kršćansku Europu, manje više predmeti, pokaznice, kaleži i tako dalje. Ono što je vrlo zanimljivo ovdje vidjeti, taj moćnik gdje se stavlja dio kosti od sveta čovjeka, jedan je moćnik iskovan čekićem, a drugi je industrijska proizvodnja. Ono što je čovjek iskovo rukom ili industrijska proizvodnja, to je ta razlika tih moćnika sa jednim zanimljivim križem od drveta i ukrasima. Kako su prije kršćani pravili svoje hostije za posvećenje? Dakle, to je bilo užareno, tekuće tijesto stisne i ima hostiju. Križ za procesije, ovo naravno nije iz crkve, iz Bosne i Hercegovine, to je bilo, nije bilo ni crkve, bilo je jedno, nego je to negdje dole iz dalmatinskih područja, gdje je već bila nadležna Mletačka republika. Dakle, gdje se palio tamo, vječno svjetlo i tako dalje. Zbirka koja govori o životu tog čovjeka na ovom području, znači etnografski dio, živjelo se od stočarstva, poljoprivrede i šume. Zato da bi mogao imati sukno ili platno, onda je trebalo obraditi vunu. I vuna, sve kako se obrađivala, od tih grebena, gargaša, preslica, do kudelje i vrteneta, da imaš konac. I tako je taj svijet mogao preživjeti od te vune od koje je pravio konac. Da su ljudi bili siromašni, vidi se i po tim vjenčanim prstenovima. Dakle, oni su od srebra. Često puta momak ne može kupiti prsten, nego mu otac posudi svoj da se može vjenčati. Pa ima godinu vjenčanja, ništa više. Ali djevojka je morala imati lijep nakit. To je kod djevojaka uvijek. Kao što je ovaj zlatni nakit tih djevojaka, taj nakit je pod utjecajem Osmanlija, ove kopče koje zovu papte, vidi se da je to utjecaj Osmanlija, kao i ovi nakiti koji zovu džerdani, opet je to utjecaj ti djevojaka, žena, osmanijski. Jedna nošnja jedne djevojke u Duvnu je prilike bila ovaka, jedna bijela košulja izvezena sa svojim opet nakitom, marama je bijela, opet sa svojim dukatima, iglama i tako dalje, obuća je jednostavna, opanci i terluci, a ovaj sukneni dio ili jačerima, dakle on štiti jer ovdje je klima vrlo različita, sad oštra po vrućini, sad oštra po mrazu. I zato je ona morala imati i te suknene dijelove. Ta pregača naprijed sa svojim kopčama ili patama. Mladić je morao imati hlače od sukna ili od čohe, isto luna, sa prstukom koji imao puno više metalnih uređenja, naravno opanci i terluci kao i kod djevojke slični. Otac mora imati pas, za pasom je nosio kuburu i nož, to je morao imati u obrani svoje. Utjecaj Osmanija, opet taj muškarac je nosio šal oko glave koji je pomalo govoriti o Ahmedijadi kod Osmanija. Jedna žena u godinama nosi vunenu maramu na glavi, opet sa svojim ukrasom, jer vrijeme je tu dosta bilo oštro, hladno, pa onda mora imati vunenu maramu. Ova dio vuneni ili jačerima, ona je zimi imala rukave, a ljeti bez rukava. Obuća je opet opanci i terluci sa svojom torbicom, pregačom i tako dalje. I sve se to tkalo na ovom što mi kažemo stan za tkanje, koji može biti su dva nita ili su četiri nita. Oni su sebi čak tkali i vreće, pa ova se zove dvostruka vreća, bisage, dvostruka vreća u kojoj bi gonili i brašno i žito na konju i tako dalje. Manje više žena i djevojka je morala znati i krojiti i šiti i vesti.
Jasno, svaka djevojka i žena u kući je bila osposobljena krojiti, šiti i vesti. Uz djevojku uvijek ide ogledalo koje je uvijek tu nazočno. Mi stariji kao djeca smo bili povijani u suknene, pelene i povoje. Vi ste mlađi već bili u pampersicama. A ovo su muška košlja, ženska košlja, to je sveručni rad. Jedna žena djevojka iskroji, sašije i zveze. Mušku i ženku, pas ili pojas koji se stavlja. Imamo treću zbirku, opet što spada na život te siromašni obitelji u vrijeme Turske carevine ili Osmanlijske carevine, gdje ta kršćanska raja ili kmetovi, oni nemaju vlasništva, oni rade kod bega. U njihovoj kući si mogao naći ono najosnovnije, taj tronožac, mali stočić na što sjedne, to sito za brašno, posudu za sol, solnicu, za kruh ili lopar, hvataljke drvene, rešeto za žito, stol je opet pod utjecem Osmanlija, pa je tako nisko i okruglo, zvali bi je Sinija. A jedino je starješina u kući imao malo uređeniji stolac na kojem bi sjedio. Jelo se iz jedne posude drvene koja je zvala čanjak i sve drugo je bilo od drveta. Čim primijetiš nešto izrezbareno, to nije mogla imati siromašna raja, kmetovi, nego to iz begovske kuće. Škrinja, nju mora imati svaka djevojka jer u nju skuplja svoje ruho za udaju. Hodalica za dijete, kolijevka, dalje samar, zvona, sepe, posuda za vodu ili vučija, jer si morao ići na izvor, donijeti vode. Manje posude kad se ide kositi žito ili sjeno, muškarac nosi tu bucatu ili žban. Obrada mlijeka. I dan danas možete naći na selu gdje ljudi obrađuju mlijeko, prave maslac, u tom zovu ga stav. Ali ovo je već švicarsko. Ljudi idu vani, traže posao i tamo u Švicarskoj se pravio maslac u ovom stroju. Ovo je bio poljoprivredni kraj, zato je ovo volujnsko kolo. Tu su volovi vukli kola i od toga je bio bogat kraj u to vrijeme kad se živjelo od stočarstva i poljoprivrede. Zemlja se obrađivala ralicom, ta ralica koja obrađuje zemlju i te sve njezine dijelove koji idu usput s tom ralicom. Seoski majstor je pravio opanke, obuću, ima svoj alat s kojima on to radi. Alatke za obradu zemlje, manje više, posuda u koju domaćica razliva mlijeko i kupi vrhnje ili škilj. Za sir je ima tu kacu, za sir, a žena kad ide uz kravu ili ovce, onda ima ovu posudu koja zove dižva. Dižva za musli. Naravno, posuda za nositi mlijeko kad ideš čuvati ovce ili kositi, raditi. I druge posude za svadbu kao nositi rakiju, čuturu i tako dalje. Mama, nije lako razumjeti što znači da se za jednu poštansku marku išlo u zatvor po 10-20 godina. Jer to su marke poštanske i za vrijeme NDH, Nezavisne države Hrvatske. Od 10. travnja kad je pretiskan kraj i sva izdanja u te 4 godine koje su izdane, danas kad i mi gledamo po boji i po obliku su ljepše nego koje danas izdaje u Mostaru. Tamo s druge strane. Dakle, u te 4 godine. Ali o tom potom, što je značilo to u bivšem režimu i tako dalje. Ovdje imamo jedan mali dio iz Kraljevine Srba, Hrvata, Slovenaca, poštanske marke, a onda dolazi to vrijeme kad je vladao komunizam. S druge strane imate Vatikansku zbirku maraka. Ovdje ćete naći ono što je bilo zanimljivo, gdje su majstori gore u konjicu rezbarili namještaj. Rezbarenje tog namještaja kao spavača soba
Ovo je 1920. iz jedne begovske kuće. Sve je izrezbareno, ručno, i ormari, i spavači, kreveti, i sve ovi dodatni dijelovi. Znači, sve se to radilo ručno, izrezbarilo. Ono što može biti vrlo zanimljivo, da imamo zbirku iz Konga, iz Afrike, a to je opet znak da su naša tri ili četiri fratra već preko 40 godina misionari u Kongu sa tim siromašnim crnim svijetom. Dakle, još su dole rade kao što je ovaj, fra Filip, pa fra Ante i fra Pere, oni dole rade s tim siromašnim svijetom i onda kad bi dolaze na odmor, ponesi ponešto da te vuče na uspomenu s tim narodom. Preveli su im i Bibliju na Kiluba jezik, pa onda druge knjige s kojima rade, pa onda vidiš kako taj dole crni čovjek, koji pomalo ima i svoje religiozne predodžbe i likove, žena koja nosi na glavi teret stavi ovo, kad u šumi spava pod glavu stavi ovaj komadić, njezin šeširić na glavi, razni predmeti, u ositom za manjoku ili mi kažemo kukuruzno brašno kod nas slično, češanj i tako dalje, kao i religiozni kipić majke sa djetetom. Kad je govor o ukrasnim dragocjenim kamenom malahitom, dakle vidite kako to lijepo izgleda, samo to se više ne može nositi preko granice, kao ni bijelokost koja se ne može iznijeti više preko granice, i maska u životu crnog čovjeka ima veliku ulogu. Taj siromašni crni čovjek, on ima svoju prošlost, on je animist, svaki predmet ima svoga duha i on se s tim onda suživi. Koliko je god siromašan, on bi pravio sebi instrumente za glazbu ili muziku, kao i kod nas kad praviš gusle, šargije, tambure i tako. Tako je taj crni čovjek od drveta malo strune i napravi sebi instrument glazbeni. Naravno da još nije bio kršćanin, pa pravi sebi fetiše u tom bogatskom svačanju. Ali šta poglavice govoriti koliko taj šef plemena ima vlast? To su štapovi poglavice. Zanimljivo je u tom njihovom životu i kad se radi o liječenju žene, kao i četiri majmunčića koji kažu ne svašta gledat, ne svašta radit, ne svuku dić, dakle ta četiri majmunčića. Vračevi koji danas imaju veliku ulogu u životu tih plemena, pa i naši kršćanski misionari imaju dosta muke s tim vračevima. Poglavica na svom tronu, nažalost truna mu je razbijena, ali to je poglavica. Zemlja je bogata mineralima, kad vidiš, dakle, u Kongu kako puno ima minerala, bogatstvo zemlje. Oruđe i oružje koje imaš, dakle, gdje u šumu ne ideš bez mačete ili sjekirice. Naravno, to se više ne može nositi preko granice, završeci strijela ili sjekirica, mačeta i tako dalje. Dječak koji raste i da postane muško, mora otići u šumu donijeti lovinu, sam sa lukom i strijelom. Dok nije sposoban to učiniti, ne može biti muško. Puno kajaka, znači rijeka Kongo je treća na svijetu po količini vode. Ona teče kroz različite države, pa se različito zove. Ali mi je otprilike zovemo rijeka Kongo. Dakle, to je otprilike jedan mali dio po duši i životu toga crnog siromašnog čovjeka koji ima bogatu zemlju, a vrlo je siromašan sam obiteljski. Onda je to taj poznati grafičar Virgilije Nevjestić, koji je živio od 67. u Parizu i postigao uspjeh u toj vrsti umjetnosti. Ovdje je samo jedan dio koji govori o njegovu životu i radu, njegove umjetnosti grafika. Tamo su dvije pergamene i dole su tri akvarela. Dakle, jednostavno, to je dio koji govori o njegovoj bogatoj umjetničkoj karijeri. Rode, koja se vrlo voli gnjezditi po sjevernoj Hrvatskoj i Sloveniji, pa preko svih tih događanja koja se odvijala, pa pravi kroz mjesec dana svaki dan po jednu sličicu i dobiješ kao kalendar
u jednom mjesecu šta se događa, šta je njega zaokupljalo. Do motiva koji govore one djevojke na pergameni, do ovi obični uspomena iz ovoga kraja, kola i koni s kojima on ide. Ali uvijek u tog umjetnika nešto što je umašni. To su ti nekakvi korimski idolčići koji prete ili anđelčići taj život realnim sa ovim što je nerealno. Radi se kao i odlazak vlasta ili dolazak vlasta koje najavljuju novo razdoblje. Akvareli koji imaju za sebe, do motiva iz Pariza sviće zora, pa tako je nazvao zora i ovaj simbol Pariza. Meni se sviđa jer je malo ga doradi bojom. Dakle, on grafiku napravi, to je vrlo težak posao umjetnički, najprije uzme bakrenu ploču, šilja, crta i piše naopako, u prešu, otisne na papiru, a onda pomalo dorađuje bojom. Onda zna biti zanimljivo, kao ovo. U drugom dijelu imamo šest akademskih slikara koji su isto tako rođeni u ovom području. Neki su već umrli, kao što je ovaj mladi čovjek prije 3 godine, Vinko Bagarić i dole Bože Drmić. Oni su imali dosta bogat svoj umjetnički rad kao akademski umjetnici. Do ovi koji žive, kao što je ovdje jedan naš Enes Ređepavić, on živi tu u Duvnu i generacije poučavao likovnu umjetnost. Dakle, to je njegovo. A ovaj Ante Čulo, da nas živi u Zagrebu, to je mlađi čovjek, ali vrlo pečatljivo pravi te religiozne motive, to što vidite. Jedan koji danas živi u Poreču, a oženjen je Slovenkom i dobro se slažu. Oboje se bave umjetnošću, prave mozaike i ulje na plaku, imaju svoje u Poreču jednu malu, kako oni kažu, butigu i dućan gdje žive od te umjetnosti, s turistima naravno. On prikazuje Vukovar ili ovaj mozaik, dakle jedan svijet koji je umjetnički svijet tih ljudi. Ovdje je bio samo ovo krilo, ova je zgrada kao samostan. Od prije 20 godina je nadograđena, to je tamo kriva. I ovdje su fratri obično ručavali, jeli? I bilo ti je vrlo zanimljivo, svaki dan u podne zazvoni frati, dođu ovdje na ručak, uvijek neko bane, neka baka, starac. I sad nije ti problem naći tanjur, nego prekinuti razgovor. 7-8 fratara tu i se neko ti bane i šta sad? Pa smo sad pobili gor na kakanje drvetom, jer je hladno tu. Zato i ovo je obnovljeno prije, drveto oblagano prije 35 godina. Ali uglavnom, ovo su vam sve umjetnička djela od ovoga Boterija iz Splita, koji je jako puno uradio po tim crkvama. Bilo to uskrsli kriz, bilo truljenje Gospe, kriz na križu, posljednja večera, ili vitraji na prozorima. Dakle, po otoku umjetnika manje više jako puno imate stvari i po Zagrebu i po Australiji gdje žive taj hrvatski dio stanovništva i tako u tom smislu. Dakle, uglavnom za jedan manji broj vjernika, 20-30 ili krštenje, ona se odvija tu u kapelici i to vam prilike tako teče život kod nas. A naravno da bi sad trebalo manje više skinuti ovaj drveni dio i onda da bude puno više svjetla, da bi se onda više istjecala i ti umjetnički dijelovi i tako. Ali s vremenom će i to doći, polako. To bi takozvani lapidari bio, ili gdje se mogu izložiti ti kameni spomenici, pa ono što ste primijetili tamo u klaustru, sve one rimske kamene spomenike i lidijske, onda bi tu došlo tu izloženo, da posjetitelji mogu tu slobodno razgledati. Jure Žaja, on je prije 35 godina napravio nacrte za ova brončana vrata gdje stavlja uvijek te povijesne momente kralja Tomislava Stepinca, svetog Nikolu, stavlja kao motive za ta vrata. Naravno, iznutra su razni događaji biblijski koje je on ukomponirao jako puno na sva ova troja vrata gdje vi možete vidjeti kao te motive
manje više i biblijske i ono iz povijesti Hrvatske, pa tu jako puno imate na ta troja velika vrata brončana sve te motive koje on prikazuje. Jure Žaja, on živi gore kod Zagreba. A inače je rođen tu dole, zove se Aržano, mjesto gdje je on rođen. Jedan vrlo fin čovjek i kršćanin, a inače umjetnik. I onda je posle on pravio iznad vrata ove rozete ili polukružnice sa vitrajima. Pa na ulazu je Sveti Nikola, bočne strane su simbol Duha Svetoga i Sveti Franjo. Ko vam tako lijepo uređiva mjesečnik, naša ognjišta? Već 42 godine ovdje u ovom samostanu izlazi naš kulturno-informativni list, naša ognjišta. Od početka je počeo pokojni već župnik fra Ferdo Vlašić, a onda su polako s njim dolazili drugi fratri koji su pomalo uvijek sudjelovali u tome da taj mjesečnik na neki način bude ono odakle se potiče i razvoj kulture i događanja crkve u našim župama, posebno u duvanjskom kraju. Vi ne možete znati, 93. godine nam je umro mladi fratar fra Jozo Križić, on je bio tajnik ognjišta fra Ferdi koji je izdavao kao župnik i gvardijan taj list. I kod nas fratara to vam tako teče. Izaberete jedan mandat, traje 5-6 godina, dolazi drugi fratar i onda to tako ide od jednog do drugog fratra i onda posao se samo nastavlja s te strane. Tako kroz ove 42 godine izmijenilo je se dosta fratara koji su sudjelovali i kao urednici, izdavači ili oni koji su se brinuli o financijskom trenutku sami novina. Još uvijek je ovdje, dakle, naši dvojica, trojica fratara koji imaju te uloge. Jedan vodi financijski dio, drugi vodi kao urednik, a treći onda nosi utisak i tako vam to otprilike ide. Lijepo, lijepo. Sada bih vas zamolio da nam predstavite Franjevačku mladež koja je vrlo aktivna. Da, mi ovdje imamo, hvala Bogu, jedan kršćanski puk gdje ovdje nije zamislivo živjeti, biti Hrvat, a ne biti kršten ili ne moliti. Tako biste mogli primijetiti i jutros, premda je radni dan, da je namisi bilo i mlađi, i stariji, i srednji, i svih. Dakle, otprilike, vi možete doći u Australiju, ili ja nedavno bio u Kanadi, ili u Njemačku, ili u Sloveniju, uvijek ćete naći kod mi se vjernici od umra su prvi namisi i kad treba dati, prvi će dati i pomoć novčanu. Dakle, to je ono što jednostavno ide u našem odgoju, u obitelji, obitelj koja je temelj odgoja i vjere i kulture i onda kad podnesete vi od oca i od majke ono što vam je važno, to ostaje u životu i uopće nije bitno da li ste u Minhenu ili New Yorku ili u Sidneju. Tako vam to ide. Prije ste omenili da ste bili pola života u Švicarskoj. Možda bi kojo... Da, dakle, kao misionar za iseljene Hrvate proveo sam 10 godina u Bernu, 5 u Cirihu, 2 u Luganu, a onda i 4 u Augsburgu u Njemačkoj. Tu dođete u doticaj sa svim drugim misijama, kao što su i slovenska misija, kao što su opet i druge razne misije, bilo španjolske, portugalske, talijanske i tako dalje. To je jedan vrlo zanimljiv način života gdje okupljate zajednicu tih iseljenih ljudi od tog naroda i zapravo su misije bile posebice u prošlom režimu ili državi jedina mjesta gdje su se ljudi mogli okupljati da sačuvaju ono što pripada identitetu njihove vjere i nacije. Drži da imate i kap ljubavi. Možda predstavite o čemu se... Da, kap ljubav je zapravo, mogli bismo reći, jedna udruga koju je potakao naš fratar, koji je imao veliko srce za siromašne. Ono što imate u evanđelju, sirotinju ćete uvijek imati.
Tako svugdje, u svakoj župi, na cijelom svijetu, uvijek ćete susreti siromaha, sirotinu. I naš fratar Fra Jozo, on koji ima tako veliko srce za sirotinju, on je pošao tim da ujedno, dok opslužuje pastoralno jednu župu, da se brine za sirotinju, ne samo u svojoj župi, nego za cijeli kraj, pa i šire, izvan Duma. I onda je to nazvao kap ljubavi. I onda je to zanimljivo kad vi vidite da taj naš Fra Joza, koji je pokrenuo tu, recimo, humanu gestu prema sirotinji, da on se brine da oni koji su sami, ta starica ili starac u kući, da im pribavi drva za ogrjev zimi, ili da onoj sirotinji koja ima troje djece, a majka samohrana, da skupi financijske sredstva ili novac, da im napravi kuću, ili da dijeli po tim siromašnim obiteljima one živežne namirnice. Dakle, osim onoga što bi se reklo duhovnoga, što ti daje snagu kad te neko posjeti, kad podijeli s tobom i tvoju radost, tvoje probleme, i onda kad im donese to materijalno, onda imate ono što se u evanđelju ostvaruje. Zapravo živjeti za drugoga. Ono što je nama temelj kršćanima, kad pogledaš lik Isusov, on koji živi za nas. Njegov učenik, Isusov učenik, treba živjeti za druge. I to je zapravo taj moment koji je vrlo naglašen u kap ljubavi za siromašne. Zašto je baš red Franjevca tako bliski ljudima? Pa, zapravo u našim temeljima početka života svetog Franje trebalo je biti čovjek s narodom. Vi ćete primijetiti, kod nas ne može biti ti naslova preuzvišeni, presvjetli, dakle don ili monsignor i tako dalje, nego svi su fra, brat ovaj, brat onaj. Naravno, mi između sebe u zajednici biramo koji će koju službu obavljati jedno vrijeme, pa se bira drugoga, kao što sam ja sad trenutno tu gvardija, ali to je jedan mandat koji ti povjere na 3 ili 6 godina i onda se bira drugoga. I Franjo, koji je bio svjestan da treba biti sa običnim narodom pukom, ali ima jedna druga zanimljiva crta povijesna, ovdje na ovim prostorima 450 godina su vladali Osmanije ili Turci. Nikoga nisi imao u ime crkve osim fratara. I na cijelom području Bosne i Hercegovine taj fratar je mogao ići samo u nekoliko samostana, nositi narodnu nošnju, pa čak nositi i brkove, pobosni fes, da ga Turci ne primijete. A kršćani bi ga nazivali Ujak, došao je matari brat. I pod tim imenom Ujak, on je opstao i sa tim narodom je dijelio ono što je mogao i zalogaj i jesti i preživjeti. E to je zapravo ono, kad se ti potječeš iz tog naroda, srodiš se s njim, živiš za njega, onda te ljudi ne ostavljaju, nego si jedno s tim narodom. Naravno, vi gore na sjevernije ili u sjevernoj Hrvatskoj ili u Sloveniji, to je povijest tekla drugčije. A onda župnici, svećenici, koliko god bili dobri i sveti, ali ostala je jedna distanca između vjernika i svećenika. Ovdje je kod nas sasvim drugčije. Mi smo s tim narodom živjeli, s njim smo sve dijelili poteškoće, pa često puta bili i ubijani, ali to narod zna i pamti. Je duhovna obnova potrebna ljudima? Naravno da je uvijek potrebno. Ono što je sasvim razumljivo nama, mi svaki dan počinamo na neki način da bi tijelo izdržalo, treba doručak, pa treba ručak, treba večera. Na neki način duša je, rekli bismo, slično jednom akumulatoru. Akumulator se ispravni, treba ga napuniti. Tako je i ljudska duša, pogotovo jedan kršćanin, ako nije priključen na izvor tog duha Božijega, brzo se isprazni. Zato treba obnovu ne samo pojedincu, nego i zajednici. Zato moji fratri koji imaju ulogu da rade s narodom u pastoralu, oni to osjete, tako da
ovaj mladi fratar koji se brine o mladima, pa onda ima jednu udrugu koju zovemo Frama, Franjevačka mladež. I to je jedna zajednica preko 200 momaka i cura. Dakle, oni koji skupa dolaze, skupa mole, on njima organizira i posebnu misu, i obnovu, i izlet, i sve. I to je ono što je potrebno da bi ti mladi ljudi koji dolaze iz osmogodišnje škole, pa pohađaju srednju školu i upućuju se na studij. Ako sad ne steknu temelj evanđeoski u sebi, onda kasnije će biti kasno. I upravo zanimljivo je kako ti mladi momci i cure, kako oni zapravo uviđaju koliko im je potreban taj evanđeoski duh i vole doći u tu zajednicu koju zovu Frama, na neki način pomalo taj duh Sveto Franje, nositi radost i nositi dobro drugima. To je to što je važno. Kada imate kod vas svete mise, veće od slavlja? Imamo svake nedjelje ovdje 5 svetih misa, svakog blagdana. Naravno, imamo i okolne crkve, 4, gdje se slave svete mise. Dakle, uglavnom, cijeli puk kršćanski je na neki način se ima u vidu i ljudi koji dolaze i žele biti kod svete mise, oni imaju prigodu za to, imaju za to mogućnost. Dakle, pokušajte otprilike razumjeti, kod nas ljudi su stvarno kršćani koji dolaze k misi nedjeljom, manje više, jer on osjeća, ako nije bio kod mise, da nešto nedostaje. Zato, kad vam spominjem, taj kršćan vjernik od duvanjskog kraja, njega može bilo gdje naći i u Berlinu i u Njujorku, ali on zna za njega nedja dan gospodin i ne grisi. Lijepo, lijepo. Što bi položeno srce našim gledateljima na kraju ove zanimljive emisije? Naravno, kao fratar uvijek bi želio ne samo cijeloj Sloveniji, nego i cijeloj Europi koja je nekad bila kršćanska, a danas je malo više poganska u životu. Da ono što smo i jučer slušali u Evanđelju, što je to što je najbitnije, najvažnije? Ono kad Isus govori, Marta, Marta, brineš se uznemir za mnogo, a jedno je važno. Božju riječ čuti i o Božjoj riječi živjeti. Dakle, to je ono što je najvažnije. Danas vrlo je potrebno to svim evropskim državama. Dakle, ono kad pogledate te evropske države do Urala, to je 700 milijuna ljudi. Ali od tih 700 milijuna, koliko je god kršteno, tek mali je broj koji je svjestan koja je to vrednota biti kršten i biti kršćen. E, kad bi uspjeli svi toliko biti odgojeni evanđeoski da shvatimo tu vrednotu, onda bi ponovo Europa procvjetala evanđeljem. Ali tome treba težiti. Gvardine, fra Ante, ja bi se vam zahvalio za prijem, za riječi koje ste podijelili s našim gledateljima. Ja vjerujem da ćemo biti u duhu molitve povezani u životu. Želim vama i svim braća Franjevcima obilje Božih blagoslova i sve dobro. I neka vas dobri Bog čuva, a ako dobri Bog da, pa možda se i vidimo na nebu. Hvala vama lijepa, naravno. Ja ću vam rado pokazati i naš muzej koji je otvoren prije 3 godine i galeriju, tako da vi imate uvid jedan dio duše ovog podnevlja, ovog čovjeka koji je zapravo predstavljen u tom muzeju, u toj galeriji i u našoj samostanskoj knjižnici. Hvala lijepo. Dragi gledatelji, kao ste čuli, vas Gvardijan povabio kada dolazite na hodočašće, možete i posjetiti i Franjevački samostan u Tomislavgradu, ovo lijepo crkvo, a poslovili se budemo sa Tomislava sa ovim lijepim pozdravom, hvala Isus i Marija i sa Franjevačkim pozdravom, mir i dobro. Hvala vama i mir i dobro. Veličaju
čuo.